dati čovjeku koji ima sve? Šta bi vi poklonili nekome? Šta bi vi nekome? Sve! Ništa! Ti bi sve za sebe, jel tako? Šta da je ovu smjesu na što liči? Znaš i sam da jagode ne mogu dugo na zemaljskom zraku. Treba ih podleti sirupom iz nigdje zemske. Pa bio sam gdje si me i poslala. U onoj maloj trgovini na pola puta između Marsa i Jupitera. Kako? Krampus je alergičan na okusnu hranu. Dlaka mu otpada sa tjemena. Evo, vidiš da će doći. Vidiš da će doći. Bravo. Evo, ma može jedan pljesak za našeg Ivana. Bravo! Puštanjem!